ne možemo pokazati i konje i kočiju. Dečki. Ili je to zabranjeno. Ako je zabranjeno, nećemo. Eto. I osim kočije koga vidimo, mog dragog lijepog ševicu, sunce moje lijepo. Htio bi vam reći da će noća stvarno biti posebna emisija, zato je malo ćemo se zafrkavati, ali malo ćemo i ozbiljno pričati. Čeka vas iznenađenje, dirnut ćemo vaša srca, budite uvjereni, jer mi smo lijepi ljudi, dobri ljudi i barem vjerujemo da jesmo. Zbog toga bi vam htio reći da ja obožavam Rome, Cigane moje, i mislim da je ovo jedina emisija u kojoj Romi imaju pristup, otvoren pristup. Ne samo to, nego već emisija traje, mislim, 17 godina, a Romi su oduvijek bili u svakoj emisiji. Naš braco Cigan, naš Rom, svake subote ovdje s vama, mnoge oduševio, mnoge je naljutio. On je jedan čovjek, vrlo poznat i nekada je bio najveći čager u gradu Zagrebu i mislim da ste već gledajući ovu emisiju shvatili dušu Roma koja je vezana uz svemir, ne uz planetu majku zemlju, nego uz svemir. Još i danas zamiriši trešnja u proljeće kao davno prije. Jedna trešnja danima daleko, tamo gdje me već odavno nije. Rekao sam kad po oči sam morao, spalite mi kuću i njivu, samo trešnju ostavite staru, kad navratim da je vidim živu. Što to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote? Tko to živi u prošlosti mojoj, a još nije umro od sramote? Što to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote? Tko to živi u prošlosti mojoj, a još nije umro od sramote? Rekao sam u vjetar sam pričao, nikog nije bilo da me čuje. Lijepu pjesmu ne voli baš svatko, neko baca kamen na slavuje. Nije nebo ono što vam nude, nije sunce od zlata i moći. Kad bi mogli, prodali bi Boga, njima nitko ne može pomoći. Što to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote? Tko to živi u prošlosti mojoj, a još nije umro od sramote? Što to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote? Tko to živi u prošlosti mojoj, a još nije umro od sramote? Još i danas zamiriši trešnja u proljeće kao davno prije. Jedna trešnja danima daleko, posjećena sa neba se smije.